25 godina poslije sjećanja još ne blijede. Dok se vodila bitka za Vukovar, Siniša je tada kao sedmogodišnjak 3 mjeseca proveo u podrumu Vukovarske bolnice. Znam da je bio rugmi, da bi samo ovako skočio sa strane. Majka, medicinska sestra, brinula je o ranjenicima, među kojima je bio i njegov otac Radivoj, hrvatski vojnik. Obitelj je preživjela opsadu, no i dan danas emotivni su kad se prisjećaju tih trenutaka. Bio je ranjen i oni su dobijali branitelji, ma jedan možda komad kruha manji od šake. I sjećam se da je on meni dao taj svoj ručak i evo malo me sada, kažem, emocije preplavljuju. Dao mi je taj svoj ručak, ja sam rekao, tata, ja sam još gladan. I on je rekao, sine, dao bi ti da mogu, ali zaista nemam. U podrumima Vukovarske bolnice, koji su danas pretvoreni u memorijalni centar, liječnici su pod kišom granata radili danonoćno. Operacijske sale bile su improvizirane. Tu situaciju koju smo mi preživjeli se ne može nikad zaboraviti, ali mogu reći da smo imali snažan motiv, da smo željeli pomagati ljudima, da smo pomagali svima kojima je to bilo nužno. I hrvatskim braniteljima, i civilima, i neprijateljskim vojnicima, bez obzira na to koje nacionalnosti i vjeroispovesti. Ranjenici su pristizali svakodnevno. Uvijek kažem da mi je ovdje problem pričati, ja uvijek osjetim onaj zadah koji je u to vrijeme bio, a nije bilo ventilacije, nije bilo struje, agregati su radili koliko su radili. Posjetitelji stvarno kad dođu ostanu, mislim, to je emotivno da žive i s jednim izrazom lica ulaze, a sa drugim izlaze. Nije bilo struje niti vode. Svatko je imao pola litre na dan za piće i osobnu higijenu. Tijekom 3 mjeseca granatiranja grada u podrumu ove bolnice bilo je ukupno 750 ranjenih vojnika, medicinskog osoblja i članova njihovih obitelji. Rođeno je i 16 beba. Neke od njih preživjele su zahvaljujući ovom inkubatoru. Iz atomskog skloništa danas se čuje glas novinara Siniše Glavaševića. Poslije ranjavanja, svoj posljednji izvještaj poslao je upravo iz bolnice na dan pada grada 18.11.1991. Sjećam se točno dana kada smo izašli iz bolnice u onome konvoju u autobusu. Sjećam se da nisam mogao prepoznati svoj grad. Dolaskom Jugoslovenske narodne armije u bolnicu, mnogi koji su iz nje izašli nikada se nisu vratili. Ubijeno je više od 260 osoba, najviše na Ovčari, među kojima je bilo i 18 djelatnika bolnice. Mateja Damjanović, Al Jazeera, Vukovar.